Zahvaljujemo grupi od Ive Belcanto na otpjevanoj himni. U ime Streljačkog saveza opštine Berane, u ime tri kluba domaćina iz Berana, Streljačkog kluba Berane, Streljačkog kluba Donje Luge, Streljačkog kluba Jastreb iz Berane, vas srdečno pozdravljam, naročito naše prijatelje iz streljačkih klubova Goštak iz Kološina koji su došli, iz kluba 7,9 mm iz Andrijevice, centar iz Pljevalja koji treba da stignu. Bilo je najavljeno učešće klubova iz Nikšića, iz Bara, ali zbog nevremena su otkazali. Znači, danas će biti šest klubova, ovo je treće kolo Kupa Crne Gore serijskim vazdušnim oružjem. Prvo kolo je bilo u Podgorici, drugo u Baru u februaru, evo danas treće kolo. Sljedeće kolo je 18. aprila u Nikšiću i 10. maja u Pljevljima, koje će se pet kola bodovati za ukupni generalni plasman. Želim vam da danas najbolji pobjedi, da se fer i korektno nadmećete, da prije svega, kao što stalno govorimo, ispoštujete sve principe koje ste na treningu učili od trenera. Prvi faktor je bezbjednost, znači da se niko, ne daj Bože, ne povrijedi. I sa nama su danas sekretar sekretarijata za sport i kulturu lokalne uprave Zoran Jojić, novi predsjednik mjesne zajednice Donje Luge, naš prijatelj Dejan Bašić, pa evo dajem riječ dragom sekretaru da otvori ovo takmičenje. Ja prije svega pozdravim goste koji su danas došli po ovakvom vremenu u Berane, da im poželim da se što ljepše osjećaju u našem gradu koji je poznat kao dobar domaćin. Moram reći da kad sam bio takmičar, pa tako ko vi sad slušate neke ovako, sad jedva čekati da završe, pa ću ja tako biti kratak, poželim da što bolje rezultate i da ovo takmičenje uspije. Na tome što bolje rezultate i neka takmičenja.
Klube iz Moštake, Kolašina, Kuletić, Radoslav, da uruči nagradu. Hvala vam na pitanju, bili ste dobri, dobri rezultati ste postigli, idemo pojedinačno ovako. Prvo sad, na slona. Pionirke do 12 godina sa naslona. Treće mjesto, Vujović Tara. Drugo mjesto, Rajović Mija. I prvo mjesto, Jukić Ksenija. Treće mjesto Jukić Andrija. Drugo mjesto, Spalević Ilija. I prvo mjesto, Obadović Viktor. Pionirke stojeći. Treće mjesto, Aković Marija. Drugo mjesto, Vašić Nada. Prvo mjesto je Jelić Andreja, mislim da je otišla za Andrijevicu, pa ćemo je poslati. Pioniri, stojeći stav, treće mjesto, Dević Miljan. Drugo mjesto, njegov brat, Dević Milan. Samo se obrati. I prvo mjesto i zlatna medalja, Obadović Andrija. Hvala.
Kategorija kadetkinje, treće mjesto Jeličan Andreja, također će biti učena na kadu. Drugo mjesto Vašić Nada. Prvo mjesto Dabiti Tanja. Kategorija kadeta, treće mjesto Dević Miljan. I vratu sve kategorije. Drugo mjesto Laputović Mileta. I prvo mjesto ponovo Amadović Andrija. Kategorija juniorke, treće mjesto je osvojila Radenović Anja iz pjevanja Centar, ali je morala zbog snimka da pođe, pa ćemo da je ruču na kanu. Drugo mjesto Jevrić Lidija. I prvo mjesto Dabeti Sanja i... Kategorija juniora, treće mjesto Ljajić Martin. Bravo. Znači, za kratko vrijeme treninga odmah iz Kolašine iz Mostaka. Kuletić Igor, drugo mjesto. Mostak iz Kolašina, znači Kuletić Igor, naš stari znanac. I prvo mjesto, Đurašković Filip. Prvo mjesto je osvojila Marti Sandra iz Tevalja, ali zbog snijega naravno otišla je, pa će na prvu. Imamo sada ovako konkurencija seniora, treće mjesto Đurašković Filip. Ovo
ali gori barevina. Na mjesto Božović, Željko. I prvo mjesto, ko bi drugi nego Obradović Željko. Teče drugi. Ajmo dalje. Ovo je moj ostalo, evo, bravo. Imamo dvojici dragih prijatelja veterana, Vlaković Dragan, drugo mjesto. Samo izvolite. I prvo mjesto zlata medalja, Vlaković Veselin. Okreni se! Okreni se, okreni se! Glasit ćemo ekipu na isto pobjedi. Ekipa konkurencija. Ostalo je... Mi smo uvijek završimo, ostalo je samo još sutra pištolj seniori. Top, to je vani, čutim. Pa sam jedna kapita. Glava se zaboravio. Polako! Tišina samo! Ekipno... Naslon pionirke, prvo mjesto Donja Lubrija. Pioniri također Donja Lubrija. Ekipna konkurencija, pionirke, treće mjesto centar Djevlja, imamo ćemo ruštak dano, drugo mjesto Jastreb, Berane. Jastreb, pionirke, prvo mjesto pionirke, sljedeći klub Donje Lubi Berane, prvo mjesto pionirke. Ajde, pionirke, dame! Konkurencija pionira ekipno, treće mjesto, sljedeći klub Berane. Drugo mjesto, treći klub Jastreb. Prvo mjesto, treći klub Donja Lubi. Prvo! Donja Lubi. Ekipno, kadetkinje, drugo mjesto, trenerski klub Berane. Prvo mjesto, trenerski klub Donja Luki. Kadeti, ekipno, treće mjesto, trenerski klub Berane. Sljedeći klub Jastreb. I prvo mjesto Donje Luge.
Opet ovaj. Ekipno juniorke, drugo mjesto Streljački klub Berane. Prvo mjesto Streljački klub Donje Luke. Juniorke, Donje Luke, juniorke. Seniorke Donje Luke, prvo mjesto seniorke Donje Luke. U konkurenciji seniora Puško situacija je sljedeća. Drugo mjesto su podijelili Gorštak iz Kolašina i Streljački klub 7,9 mm iz Andrejevice. Prvo mjesto Streljački klub Berane. To bi bilo to, sad se slikamo tamo za jedin što može sliči. To šta je? Amo, se slikamo, sad će se slikamo.